I ovdje sad imamo meni, na primjer, da nam kaže šta koji taj pomoćni objekat radi. Na primjer, ako kliknemo evo na ovaj, znači, pokaže se slika. Ja, ili ovdje pokaže se tekst. Odlično. Imamo informacije, samo malo o tome, koje pravi aplikaciju o Sevilju. I sad se možemo vratiti opet na mapu. I evo, na primjer, ova gradina. Mm-hmm. Ovo je isto super. Mm-hmm. Ovo je